Pozdrav i dobrodošli u eklektičnu kuhinju. Danas pripremamo kukuruznu zlevanku sa sirom, jednostavan i prilagodljiv recept koji će vas osvojiti. U zdjeli pomiješamo 70 g bijelog brašna, 140 g kukuruznog brašna, 1,5 žličicu soli i 1 paketić praška za pecivo. Dobro promiješamo i ostavimo sa strane. U drugoj posudi miksamo 2 jaja sa 2 žlice šećera dok ne dobijemo pijenastu smjesu. Dodamo 200 ml kefira, 300 ml kiselog vrhnja, 50 ml ulja i 50 ml otopljenog maslaca, pa sve sjedinimo dok ne postane glatko. Dodamo pripremljenu smjesu brašna i lagano umiješamo. Na kraju dodamo 200 g sira po izboru i još jednom sve lagano promiješamo. Pećnicu i pleh zagrijemo na 180 stupnjeva. Nakon nekoliko minuta izvadimo pleh, premažemo ga s 20 g maslaca i ulijemo smjesu za zlevanku. Pečemo 25 do 30 minuta dok ne poprimi zlatno smeđu boju i čačkalica zabodena u sredinu ne izađe suha. Pečenu zlevanku ostavimo da se hladi oko 30 minuta, zatim je narežemo na šnite. Poslužujemo je uz kiselo vrhnje, grčki jogurt ili omiljeni pekmez. Uživajte u ovom ukusnom domaćem specijalitetu. Ako vam se današnji recept svidio, ostavite like i pretplatite se na kanal za još ukusnih recepata. Vidimo se u sljedećem videu.